Zvuk mojih koraka po zaleđenom zagrebačkom snijegu odzvanjao je poput usamljenog bubnja te badnje večeri. Svaki izdah izlazio je kao bijeli oblačić. Dok sam oklijevala pred vratima kuće u kojoj je moja Kači živjela 3 godine. Zlatna svjetla koja su curila kroz prozore iscrtavala su tople šare po snijegu, a miris cimeta i pečenog mesa dopirao je do ulice. Unutra sam čula glasan smijeh, živahne razgovore na hrvatskom, zveckanje čaša u nazdravljanju. Srce mi je ubrzano lupalo. Nismo razgovarale 4 mjeseca, od one strašne svađe oko novca i izbora koju nijedna od nas nije mogla zaboraviti. Sada sam bila tamo, drhteći više od nervoze nego od hladnoće, držeći dar umotan u zlatni papir i krhku nadu u pomirenje. Tamna drvena vrata činila su se nepremostivom barijerom između mene i moje obitelji. Kad sam napokon pokucala, tišina koja je uslijedila bila je zaglušujuća. Smijeh je naglo prestao, kao da je netko ugasio radio. Teški koraci su se približili, a kad su se vrata otvorila, pojavilo se lice mog zeta Marka, s onim prisilnim osmijehom koji sam predobro poznavala. Ana, rekao je, izgovarajući moje ime, kao da je gorka riječ. Nismo te očekivali. Iza njega kuća je zračila toplinom i svjetlom, puna rodbine koju sam maglovito prepoznavala. Stričevi, bratići, susjedi koji su postali izabrana obitelj. Miris sarme i fritula pogodio me je poput vala božićnih uspomena iz djetinjstva. Mogu li ući? Upitala sam. Glas mi je bio slabiji nego što sam namjeravala. Oklijevao je sekundu koja se činila vječnom prije nego što se odmaknuo, dopuštajući mi ulazak na teritorij gdje se više nisam osjećala dobrodošlom. Soba je bila uređena kao hrvatska razglednica. Borove girlande, crvene svijeće, tradicionalno drvce ukrašeno anđelima od slame i zlatnim zvijezdama. Toplina kamina brutalno je kontrastirala s hladnoćom koju sam osjećala iznutra. Cijele obitelji bile su raštrkane po sofama. Djeca su se igrala na podu s novim igračkama, a crno vino je velikodušno kružilo među odraslima. Svi su me pristojno pozdravili, ali primijetila sam diskretne poglede, šaputanja koja su prestajala kad bih prošla blizu. Bilo je kao da sam neželjeni duh prošlosti, sjena koja je prijetila narušiti harmoniju te svete noći. Tražila sam svoju kćer Petru očima, ali je nije bilo u glavnoj sobi. Gdje je Petra? Tiho sam upitala Marka, koji je samo neodređeno pokazao prema kuhinji. Tada sam je vidjela. Moja 32-godišnja kći sjedila je na stolici u kutu kuhinje, daleko od vreve i zabave. Petra je držala šalicu čaja u drhtavim rukama. Lice joj je bilo blijedo kao snijeg vani, oči crvene od tihog plakanja. Nosila je debeli vuneni džemper, ali unatoč tome njezina su se mršava ramena tresla. Kad su nam se pogledi sreli, vidjela sam nešto što mi je slomilo srce. Strah. Neprirodni strah kćeri koja se posvađala s majkom, već nešto dublje, beznadnije. Petra, šapnula sam, koraknuvši prema njoj. Brzo je pogledala prema sobi, gdje je Marko glasno razgovarao s drugim muškarcima, a zatim je vratila pogled na mene s izrazom koji je bez glasa vapio za pomoć. Tamo je bila moja djevojčica, drhteći ne samo od fizičke hladnoće, već od emocionalne oluje. Zabava se nastavljala u susjednoj sobi kao da se ništa ne događa. Zvuk harmonike koju je netko donio miješao se s muškim smijehom i razgovorima o nogometu i politici. Djeca su trčala hodnicima noseći tradicionalne slatkiše. Njihovi su oštri glasovi odzvanjali kroz zagrijanu kuću. Ali tamo u kuhinji, izolirane od svečanog svijeta, majka i kći su se gledale preko ponora ogorčenosti i nesporazuma. Petra je spustila pogled, kao da ju je moja prisutnost sramotila ili ju je dovela u još veću opasnost. Nisam trebala doći. Promrmljala je tako tiho da je jedva čuh kroz buku zabave. Njezine riječi pogodile su me kao ubod nožem, ali me je rezignacija u njezinom glasu istinski uplašila. U tom trenutku shvatila sam da se tamo događa nešto mnogo ozbiljnije, nešto što je nadilazilo našu svađu prije nekoliko mjeseci. Polako sam se približila, kao netko tekao se približava ranjenoj životinji, i sjela na stolicu do nje. Kontrast je bio očit.
dok je obitelj bučno slavila nekoliko metara dalje. Nas dvije smo ostale u mjehuriću teške tišine i napetosti. Petra, što se događa? Šapnula sam, pružajući ruku da dotaknem njezinu. Malo se trznula, gotovo neprimjetan pokret koji mi je dao do znanja koliko je moja kći krhka. Njezine smeđe oči, koje su uvijek sjajile odlučnošću, sada su izgledale ugašeno, beživotno. U sobi je Marko pričao anegdotu koja je izazvala eksploziju smijeha, a zvuk se proširio kuhinjom kao okrutan odjek sreće, koju moja kaći očito nije mogla osjetiti. Bilo je kao da je zatočenica u vlastitom domu, promatrajući život kroz zaleđeno staklo koje nije mogla probiti. Mama, molim te, ne pravi scenu, šapnula je Petra. Riječi su joj izlazile isprekidano kao da svaka slog košta ogroman napor. Ponovno je pogledala prema vratima sobe, gdje se Markova silueta isticala na zlatnom svjetlu kamina. Osjećala sam kako strah zrači iz nje kao valovi topline. I to me je duboko uznemirilo. Nešto se drastično promijenilo u mojoj kćeri od našeg posljednjeg razgovora. Snažna i neovisna žena koja je godinama sama odgajala 2 djece, koja je izgradila solidnu karijeru kao medicinska sestra u centralnoj zagrebačkoj bolnici, sada je izgledala kao sjena same sebe. Petra, plašiš me, priznala sam, držeći glas niskim. Zatvorila je oči na trenutak, kao da skuplja hrabrost za nešto što nije mogla izraziti. Buka zabave izvan kuhinje činila se sve daljom i nestvarnijom. Marko se pojavio na vratima kuhinje, noseći prazan pladanj. Njegov osmijeh je nestao istog trena kad nas je vidio kako razgovaramo. Ana, nećeš se pridružiti zabavi? Upitao je, ali njegov ton je nosio prikrivenu naredbu poziva. Petra se vidljivo ukočila, a ja sam vidjela kako joj se ruke stišću oko šalice tako jako da su joj zglobovi pobjeljeli. Samo malo razgovaramo, odgovorila sam, pokušavajući zvučati opušteno, ali držeći pogled čvrsto na njegovom. Prišao je Petri i položio joj ruku na rame s pritiskom koji se činio više posesivnim nego nježnim. Draga, tvoji stričevi te pitaju. Došli su iz Dubrovnika samo da nas vide. Način na koji je rekao draga dao mi je do znanja nešto zlokobno u dinamici tog odnosa. Petra je brzo kimnula, poput poslušnog djeteta, ustajući bez pitanja. Slijedila sam ih do sobe, gdje je blagdanska atmosfera okrutno kontrastirala s napetošću koju sam osjećala kako raste u zraku. Markova obitelj potpuno je dominirala prostorom. Njegova braća zauzimala su najbolje fotelje blizu vatre, njegove šurjakinje su posluživale pića i organizirale stol s desertima. Njegovi stariji roditelji dobivali su svu pažnju i poštovanje. Petra je sjela na stolicu sa strane, gotovo prislonjena uza zid, kao da je htjela postati nevidljiva. Promatrala sam kako je komunicirala, ili bolje rečeno, kako nije komunicirala sa svima tamo. Odgovarala je kad bi je pitali. Smiješila se kad se od nje očekivalo da se smiješi, ali to je bilo kao gledanje loše uvježbane kazališne predstave. Moji unuci, Ivan od 8 godina i Marija od 5, veselo su se igrali, ali primijetila sam da su se rijetko približavali majci. Kad bi to učinili, Marko bi ih brzo preusmjeravao na druge aktivnosti, kao da je želio zadržati Petru izoliranu čak i od vlastite djece. Razgovor se vrtio oko tema koje su me namjerno isključivale. Poslovi Markove obitelji, imanja koja su kupili, putovanja koja su planirali. Kad sam pokušala pridonijeti spominjanjem svog rada u školi, gdje predajem povijest, nastala je neugodna tišina, prekinuta samo zvukom pucketanja drva u kaminu. Ana je uvijek bila vrlo neovisna, komentirala je Markova majka, Vesna, tonom koji je tu riječ pretvarao u nešto negativno. Neke žene nikad ne nauče da obitelj mora biti na prvom mjestu. Komentar je bio jasno upućen meni, ali njezine su oči gledale Petru, koja se još više skupila u svojoj stolici. Osjetila sam kako mi temperatura raste, ali sam se ugrizla za jezik. Petra mi je uputila moleći pogled, tiho moleći da ne reagiram. Bilo je kao da se boji posljedica bilo kakvog sukoba koji bih mogla započeti tamo. Kad je Marko počeo pričati o pametnim ulaganjima, koja je napravio novcem od prodaje Petrine kuće, koju je naslijedila od baka i djedova i za koju nisam ni znala da je prodana,
Osjetila sam kako mi se krv ledi u žilama. Bila je to zajednička odluka, objašnjavao je posjetiteljima stričevima, gestikulirajući čašom rakije u ruci. Petra je shvatila da je tako bolje, zar ne, ljubavi? Samo je mehanički kimnula, ali vidjela sam kako joj ruke drhte ispod stola. Ta je nekretnina predstavljala neovisnost moje kćeri, njezinu financijsku sigurnost, njezine obiteljske korijene. Bila je to posljednja opipljiva veza koju je imala sa svojim bakama i djedovima po majci, ljudima koji su je bezuvjetno voljeli. Sada sam otkrila da je sve prodano bez mog znanja, a po načinu na koji je Petra reagirala, sumnjala sam da je zajednička odluka bila sve samo nekonsenzualna. Toplina kamina odjednom mi se učinila zagušljivom. Atmosfera je postala još napetija kad je Vesna komentirala kako se neke svekrve previše miješaju u živote oženjene djece, jasno dajući do znanja da misli na mene. Hvala Bogu, Marko je čovjek koji se sam zna brinuti za obitelj, rekla je, podižući čašu u provokativnu zdravicu. Ne trebaju nam vanjska uplitanja da bismo bili sretni. Riječi su sjekle poput stakla, a ja sam vidjela kako Petra nakratko zatvara oči, kao da je svaka riječ tortura. Svi su podigli čaše u znak slaganja, osim nje i mene. U tom sam trenutku shvatila da moja prisutnost tamo nije samo nepoželjna. Smatrala se prijetnjom kontroli koju je Marko vršio nad mojom kćeri. Smijeh koji je odzvanjao sobom zvučao je sve okrutnije, kao da je sva ta božićna radost bila makabrična predstava za skrivanje nečeg mnogo mračnijeg. Nečega što je moju kćer tjeralo da drhti od straha u vlastitom domu. Quando sam ustala po čašu vode u kuhinji, Petra me diskretno pratila, ostavljajući iza sebe žamor zabave. Tamo, daleko od budnih pogleda, konačno je šapnula riječi koje sam se bojala čuti. Mama, ne mogu više. Ruke su joj toliko drhtale da sam morala pridržati šalicu da je ne prolije. On kontrolira sve moj novac, moje prijatelje, čak i odjeću koju nosim. Kaže da je to iz ljubavi, da me štiti. Suze su joj počele kliziti niz mršavo lice i shvatila sam koliko je smršavjela posljednjih mjeseci. Djedova i bakina kuća prisilio me da je prodam. Rekao je da sam sebična što ne mislim na budućnost djece, da je ulaganje u njegov posao ispravna stvar. Pogledala je prema vratima s užasom, kao da bi se Marko mogao pojaviti svakog trena. Nemam više ništa svoje, mama. Čak me ni djeca ne poštuju. Naučio ih je da sam slaba, nestabilna. Svijet oko mene se srušio. Moja kći, ista ona koja se sa 16 godina sama suočila s trudnoćom i s čeličnom odlučnošću odgojila Ivana, sada je stajala potpuno slomljena predamnom. Zašto mi nisi rekla prije? Pitala sam, pokušavajući kontrolirati glas. Zato što si bila u pravu u vezi s njim od početka, odgovorila je, tiho jecajući. Sjećaš se kad si rekla da je previše kontrolor? Branila sam ga, svađala se s tobom, izabrala sam njega. Kako sam mogla priznati da sam pogriješila? Krivnja u njezinom glasu bila je razarajuća. On kaže da si me uvijek negativno utjecala, da zato naš brak ima problema. Rekao je da ako opet budem razgovarala s tobom, odvest će djecu. Te riječi su me pogodile kao udarac šakom u trbuh. Mjesecima sam mislila da me jednostavno odbacila, ali zapravo je bila zatočena u vlastitom domu. Iz dnevne sobe dopirao je zvuk tradicionalne hrvatske glazbe, a netko je počeo pjevati božićnu pjesmu koju sam prepoznala iz vlastitog djetinjstva. Ali tamo u kuhinji, gledajući kako se moja kći raspada u tihim suzama, ta poznata melodija zvučala je kao jeziva zvučna kulisa. Petra, moraš izaći iz ove situacije, šapnula sam, držeći njezine hladne ruke. Nije tako jednostavno, mama. On ima odvjetnike, veze, novac koji je prije bio moj. A djeca, ona vjeruju da sam ja problem. Brzo je obrisala oči kad smo čuli korake koji su se približavali. Marko se pojavio na vratima noseći prljave tanjure. Njegov pogled je sumnjičavo prelazio s jedne na drugu. Je li sve u redu ovdje? Pitao je, ali bilo je očito da ne očekuje iskren odgovor. Petra je brzo kimnula,
ponovno se pretvarajući u onu podložnu verziju sebe koja mi je slamala srce. Samo smo pričale o bakinim receptima. Lagala je s prirodnošću koja je otkrivala godine vježbe. Marko se približio Petri s leđa i poljubio je u tjeme. Gesta koja je trebala biti nježna, ali koju sam ja shvatila kao obilježavanje teritorija. Moja žena je uvijek emotivna za Božić, rekao je, gledajući izravno u mene. Vrlo je osjetljiva, ponekad joj treba vodstvo da se ne izgubi u negativnim mislima. Način na koji je govorio o njoj, kao da je problematično dijete, izazvao je u meni bijes, koji sam morala snažno progutati. Petra je ostala nepomična pod njegovim dodirom, poput porculanske lutke koja se boji razbiti pri najmanjem pokretu. Bolje da se vratimo na zabavu, nastavio je. Rođaci pitaju gdje ste. Nije to bio poziv, bila je to naredba. Petra je poslušno ustala, ali prije nego što je izašla iz kuhinje, uputila mi je očajan pogled koji je vrištao sve riječi koje nije mogla izgovoriti naglas. Natrag u dnevnoj sobi, svečana atmosfera činila mi se kao groteskna farsa. Marko je neprestano držao ruku na Petrinom ramenu ili leđima, poput tamničara prerušenog u muža punog ljubavi. Kad bi pokušala progovoriti, on bi joj dovršio rečenice ili ispravio njezina mišljenja s pokroviteljskim osmijehom. Petra uvijek pretjeruje, rekao je kad je spomenula da je umorna. Ona ima sklonost depresiji. Znate kakve su žene. Njegovi rođaci su se smijali kao da je to bezopasna šala, ali ja sam vidjela kako se moja kći još više povlači. Sama djeca su, čini se, naučila dinamiku. Kad je Ivan pokušao pokazati crtež majci, Marko je brzo rekao: pokaži tati prvo, sine. Mama je danas previše rastresena. Dijete se poslušno okrenulo ocu, ostavljajući Petru da promatra iz daljine, kao strankinja u životu vlastite djece. U tom trenutku shvatila sam da svjedočim sustavnom uništavanju identiteta moje kćeri. Kako je noć odmicala, rakija je slobodnije tekla i razgovori su postajali opušteniji. Tada su počeli izravniji komentari. Znaš, Ana, rekao je Stjepan, Markov brat, onim tonom nekoga tekao će držati lekciju, obitelj je sveta u našoj kulturi. Kad se žena uda, mora shvatiti da ima nove prioritete. Gesticulirao je čašom u ruci, očito pijan. Petra je to naučila, hvala Bogu. Marko je bio strpljiv s njom, naučio ju je što znači biti dobra hrvatska supruga. Ostale žene iz obitelji su odobravajuće kimale, kao da su suučesnice u tihoj zavjeri. Osjetila sam kako mi raste tlak, ali sam prisilila se na uljudan osmijeh. Petra je sjedila ukočeno pored mene. Prsti su joj bili isprepleteni tako čvrsto da su joj zglobovi bili bijeli. Neke majke teško prihvaćaju da su izgubile svoje kćeri zbog drugih muškaraca, dodala je Vesna, gledajući me izravno. Otrov u njezinim riječima bio je opipljiv. U našoj obitelji odluke se donose zajedno, umiješao se Marko, obujmivši Petrina ramena posesivno. Petra razumije da ja imam više iskustva s ulaganjima i poslom, zato mi vjeruje da se brinem za budućnost naše obitelji. Govorio je o njoj kao o djetetu nesposobnom donositi vlastite odluke. Prodaja kuće bila je strateška. Ona stara nekretnina je samo stvarala troškove. Sada novac donosi profit u mom uvoznom poslu. Svaka riječ bila je laž prerušena u istinu, a ja sam vidjela kako patnja raste na Petrinom licu. Ta kuća nije bila samo nekretnina. Tamo se igrala u djetinjstvu. Tamo su je djed i baka s ljubavlju odgajali dok sam ja radila DVA posla da uzdržavam našu obitelj. Petra je uvijek bila previše vezana za prošlost, nastavio je, stišćući joj rame. Ali zrele žene znaju kada je vrijeme da ostave sentimentalnosti po strani. Ivan je dotrčao do nas noseći novu igračku, ali kad je pokušao sjesti majci u krilo, Marko ga je presreo. Dođi ovamo, šampione, neka mama malo odmori. Malo je nervozna danas. Dijete se poslušno okrenulo ocu, koji ga je podigao u zrak izazivajući smijeh. Petra je promatrala scenu s dubokom tugom, kao da gleda kako se njezina vlastita irelevantnost gradi pred njezinim očima. Tata je zabavniji, komentirala je Marija, 5-godišnja kći, također se popnuvši Marku u krilo. Dječje riječi bile su nevine, ali ja sam primijetila kako su suptilno oblikovane.
Marko se pobjedonosno nasmiješio, ljubeći djecu u čelo. Tata će se uvijek brinuti za vas, rekao je, značajno gledajući Petru. Tata vas nikada neće napustiti. Poruka je bila jasna. Držao je ljubav djece kao oružje protiv nje. Razgovor se okrenuo budućim planovima, a Marko je najavio da razmišljaju o preseljenju u manji grad, gdje je pronašao bolje poslovne prilike. Bit će dobro za Petru da se malo makne od Zagreba, objasnio je. Ponekad mjesta čuvaju puno loših uspomena, zar ne? Pogledao me je dok je to govorio, jasno dajući do znanja da sam uključena u te loše uspomene. Petra je ostala šutjeti, ali vidjela sam kako joj se ruke ponovno tresu. Preseljenje bi je potpuno izoliralo, prekinulo bi svaku mrežu podrške koju je još mogla imati. A njezin posao u bolnici? Pitala sam, pokušavajući zadržati neutralan glas. Petra može raditi bilo gdje, brzo je odgovorio Marko. Medicinske sestre su potrebne svugdje. Štoviše, možda bi bilo bolje da više ostane kod kuće s djecom. Ona je im je potrebnija. Još jednom, on je pretvorio zatvor u altruizam. Vesna je ustala da posluži još fritula i iskoristila priliku da dovoljno glasno komentira da svi čuju. Tako je lijepo vidjeti brak koji dobro funkcionira. Danas, mnoge žene su pod utjecajem modernih ideja koje uništavaju obitelji. Pogledala me je izravno dok je govorila moderne ideje, kao da je moja prisutnost zagađenje. Marko je imao sreće što je pronašao ženu koja je naučila cijeniti ono što je zaista važno. Petra se vidno trznula na svaku riječ, kao da je svaka pohvala upućena njezinom mužu bila ubod u njezino samopoštovanje. Ostali članovi obitelji su se oduševljeno složili, stvarajući zbor odobravanja koji je moju kćer još više izolirao. Moderne žene zaboravljaju da sreća dolazi iz obitelji, a ne iz karijere, dodao je jedan od stričeva. Petra je primjer svim mladim ženama. Gledala sam kako moju kćer hvale zbog vlastitog uništenja, a situacija je postajala sve nadrealnija i uznemirujuća. Zabava se nastavila oko nas, ali ja više nisam mogla glumiti da uživam. Svaki smijeh zvučao je lažno. Svaka zdravica činila se kao proslava emocionalnog zatočeništva moje kćeri. Kad je Marko izašao po još drva, iskoristila sam priliku da brzo šapnem Petri. Ne moraš živjeti ovako, mogu ti pomoći. Pogledala je oko sebe s panikom, kao da i sami zidovi imaju uši. Ne razumiješ, promrmljala je očajno. Snimio je moje razgovore, ima e-mailove, dokumente. Kaže da može dokazati da sam nestabilna, da ne bih trebala imati skrbništvo nad djecom. Krv mi se sledila. Natjerao me je da potpišem papire dok sam uzimala lijekove za anksioznost. Rekao je da su to bankovni dokumenti. Sada sam otkrila da su to bile punomoći, prijenosi. Glas joj je puknuo. Zarobljena sam, mama. On je izgradio savršen kavez da čak i djeca vjeruju da je to moje prirodno mjesto. Marko se vratio u tom trenutku, noseći drva, a u užasu Petrinim očima rekao mi je da je naš razgovor završen. Večera je poslužena sa svom pompom hrvatskih tradicija, zlatni bakalar, dimljena sarma i još topao domaći kruh. Marko se postavio na čelo stola kao neprikosnoveni patrijarh, vodeći molitve i dijeleći porcije kao da dijeli usluge. Petra je sjedila pored njega, ali jedva da je dotaknula hranu, samo je gurala komade po tanjuru dok su svi hvalili njezine kulinarske vještine. Petra je kuhala 9 dana da pripremi sve ovo, ponosno je najavio Marko, kao da je to njegova zasluga. Posvećena supruga uvijek stavlja obitelj na prvo mjesto. Promatrala sam kako moja kći prihvaća pohvale s praznim osmijehom, znajući da iza te posvećenosti stoji prisila. Kad je Ivan prolio malo umaka po stolnjaku, Petra je automatski ustala da očisti, ali Marko ju je primio za zapešće. Neka nauči biti pažljiv, rekao je čvrsto. Ona je odmah sjela, kao poslušan pas. Tijekom večere, razgovor se okrenuo politici i ekonomiji, temama iz kojih je Petra bila sustavno isključena. Kad god bi pokušala izraziti mišljenje, Marko bi je nježno prekinuo. Draga, ti se uvijek previše brineš zbog takvih stvari.
Prepusti muškarcima da se bave tim kompliciranim temama. Ostali muškarci su se slagali, tretirajući je kao dijete koje pokušava sudjelovati u razgovoru odraslih. Željela sam vrisnuti, ali znala sam da bi bilo kakva moja eksplozija samo pogoršala Petrininu situaciju. Promatrala sam kako je obučena da prihvati to stalno omalovažavanje, kako je svaki mali komentar nagrizao njezino samopouzdanje tijekom godina. Petra je uvijek bila vrlo emotivna, komentirala je Vesna, točeći još vina. Srećom, Marko ima strpljenja nositi se s njezinim temperamentom. Način na koji su govorili o mojoj kćeri u trećem licu, čak i dok je bila prisutna, otkrivao je kako su je uspjeli pretvoriti u objekt, a ne subjekt vlastitog života. Tada je Stjepan, već vidno pijan, iznio komentar koji je sve promijenio. Marko, trebao bi svojoj punici ispričati o onoj Petrininoj epizodi na tržnici prošli tjedan, kad je imala onaj ispad. Petra je istog trena problijedjela. Oči su joj se raširile od užasa. Marko je pokušao prekinuti razgovor opominjućim pogledom bratu, ali bilo je prekasno. Kakva epizoda? Pitala sam, osjećajući kako mi srce ubrzava. Nije to bilo ništa strašno, brzo je rekao Marko. Petra je samo bila malo uznemirena kad je zaboravila novčanik. Ništa što malo medicinske skrbi ne može riješiti. Način na koji je rekao medicinske skrbi zaledio mi je krv. Petra je fiksirala pogled na tanjur, ruke su joj nekontrolirano drhtale. Ona ponekad ima takve epizode, dodala je Vesna s lažnom zabrinutošću. Zato se Marko mora brinuti za sve. Nestabilna žena ne može donositi važne odluke. Epizoda? Ponovila sam. Glas mi je bio glasniji nego što sam namjeravala. Napeta tišina koja je uslijedila bila je nabijena. Petra je podigla oči prema meni i u njima sam vidjela očajnički vapaj, za pomoć pomiješan s užasom zbog posljedica. Mama, molim te, šapnula je, ali Marko ju je prekinuo stavivši ruku na njezinu u gesti koja je djelovala nježno, ali je bila očito zastrašujuća. Ana, znam da se brineš za Petru, ali nju prate profesionalci. Ponekad stres modernog života utječe na osjetljive ljude poput nje. Govorio je kao da je liječnik koji raspravlja o kliničkom slučaju, a ne muž koji govori o svojoj ženi. Lijekovi puno pomažu, sada je puno mirnija. Riječ lijekovi odjekivala je u mojim mislima kao alarm. Kakvi lijekovi? TKO ih je propisao. I najvažnije, protiv njezine volje. Zlokobna slagalica počela se slagati u mom umu. Napetost za stolom sada je bila opipljiva. Markovi rođaci razmjenjivali su suučesničke poglede, kao da dijele tajnu iz koje sam ja bila namjerno isključena. Petra više nije mogla prikriti svoj očaj, tihe suze su joj klizile niz lice dok je i dalje miješala hranu ne jedući. Možda je bolje da idem, rekla sam testirajući reakciju. Ne želimo da se osjećaš neugodno, odmah je odgovorio Marko, gotovo s olakšanjem. Ali Petra je naglo ustala. Njezina stolica je proizvela zvuk koji je prekinuo sve razgovore. Ne, povikala je. Glas joj je bio slomljen od očaja. Mama, molim te, ne idi. Ne ostavljaj me samu. Tišina koja je uslijedila bila je zaglušujuća. Udu. Svi pogledi su se okrenuli prema njoj i vidjela sam kako je Marko gleda s hladnoćom koja me je naježila. U tom trenutku moja kći je prekršila pravila igre i znala sam da će biti posljedica. Ali također sam znala da više ne mogu glumiti da ne vidim što se tamo događa. Petrin očajnički krik odjeknuo je sobom kao pucanj, brutalno prekinuvši prisilnu radost zabave. Svi su prestali jesti, vilice su visile u zraku. Razgovori su istog trena zamrli. Markove oči opasno su se suzile i mogla sam vidjeti kako mu maska muža, punog ljubavi klizi s lica na djelić sekunde, otkrivajući nešto mnogo mračnije ispod. Petra, opet se uzbuđuješ, rekao je kontroliranim glasom, ali postojala je implicitna prijetnja koju su svi u sobi shvatili. Možda je bolje da odeš malo odmoriti. Večernji lijek još nije počeo djelovati. Ustao je i pružio joj ruku, ali Petra se instinktivno odmaknula. Ne želim više ništa uzimati, rekla je. Glas joj se lomio.
Samo želim da moja mama ostane. Djeca su gledala zbunjeno. Ivan je šapnuo mlađoj sestri nešto o tome da je mama opet čudna. Obiteljska farsa se raspadala pred svima. Vesna je odmah preuzela kontrolu nad situacijom s učinkovitošću nekoga TKO se već bavio sličnim epizodama. Djeco, što kažete da odemo u sobu igrati se s novim igračkama? Rekla je, brzo ustajući. Mama samo treba malo vremena da se smiri. Ivan i Marija su je poslušno slijedili, već uvjetovani da prihvate da mama treba vremena kad je takva. Ostali rođaci počeli su skupljati tanjure i šaputati među sobom, kao da je Petrina uznemirenost predvidljiva neugodnost koja ne bi trebala ometati zabavu. Ona ima te trenutke. Čula sam nekoga kako tiho komentira. Jadni Marko mora to stalno trpjeti. Ostala sam sjediti promatrajući kako se svi prirodno odmiču od moje kćeri kao da je zarazna. Petrina usamljenost u tom trenutku bila je apsolutna. Okružena ljudima koji su je trebali voljeti, ali koji su je tretirali kao problem kojim treba upravljati. Ana, možda je stvarno bolje da odeš, rekao je Marko. Njegovo lažno strpljenje počelo je nestajati. Petra postaje uznemirenija kad ima neočekivane posjete. Liječnik je rekao da promjene u rutini mogu izazvati krize, a govorio je o njoj kao da nije prisutna, koristeći medicinski žargon kako bi opravdao svoju kontrolu. Kakav liječnik? Pitala sam izravno, osjećajući da hodam po opasnom terenu. Dr. Kovač, vrlo ugledan psihijatar. Pomaže Petri s njezinim problemima anksioznosti i emocionalne nestabilnosti. Način na koji je izgovorio emocionalna nestabilnost zvučao je kao presuda. Petra me je gledala s očajem, gotovo neprimjetno odmahujući glavom, kao da mi želi reći da ta verzija nije istinita. On je propisao lijekove koji je održavaju uravnoteženom, nastavio je Marko. Važno je da ih redovito uzima, za dobro svih. Te riječi su potvrdile moje najgore strahove. Moja kći je bila pod lijekovima protiv svoje volje. Željela bih razgovarati s Petrom na samo nekoliko minuta, rekla sam, pokušavajući zadržati čvrst glas. Kao majka, imam to pravo. Marko se nasmijao, ali u tom zvuku nije bilo ni trunke humora. Ana, vidiš kako se ona ponaša kad se uzruja. Emocionalni razgovori samo pogoršavaju njezino stanje. Dr. Kovač je bio vrlo jasan u vezi s tim. Prišao je Petri i uzeo joj lice među dlanove, prisiljavajući je da ga pogleda. Draga, znaš da te razgovori s tvojom majkom uvijek uznemire. Sjećaš se što se dogodilo prošli put? Petra je automatski kimnula, ali mogla sam vidjeti užas u njezinim očima. Koji prošli put? Pitala sam. Ali Marko je ignorirao moje pitanje. Hajde ljubavi, vrijeme je za tvoj lijek, rekao je, vadeći bočicu tableta iz džepa. 2 danas, budući da si uznemirenija. Petra je pogledala tablete, zatim mene, i u tom pogledu vidjela sam dijete koje moli da ga spase iz noćne more, iz koje se nije moglo probuditi. Trenutak se kristalizirao u nepodnošljivoj napetosti. Marko je u jednoj ruci držao tablete, a u drugoj čašu vode, čekajući da Petra posluša kao i uvijek. Rođaci su se raširili po kući, ali znala sam da diskretno promatraju, spremni podržati bilo koju Markovu odluku. Petra je naizmjenično gledala tablete i mene, kao da je na rubu provalije i treba birati hoće li skočiti ili biti gurnuta. Petra, rekla sam tiho, ne moraš ništa uzeti ako ne želiš. Marko me je probadao pogledom. Ana, ti se miješaš u medicinsko liječenje moje žene. To je neodgovorno i opasno. Ali po prvi put te večeri vidjela sam bljesak stare Petre u njezinim očima. Ja ne želim uzeti danas, šapnula je. Njezin glas je dobio sićušnu, ali značajnu snagu. Markovo lice se zgrčilo u izrazu koji mi je dao do znanja da je pravi sukob tek počeo. Petrino odbijanje da uzme tablete izazvalo je zastrašujuću transformaciju kod Marka. Njegova maska razumijevajućeg supruga potpuno je nestala, zamijenjena proračunatom hladnoćom koja mi je dala do znanja koliko je toga skrivao svih tih godina. Petra, nemoj biti djetinjasta, rekao je, glasom tihim, ali ispunjenim prijetećim autoritetom. Znaš što se događa kada ne uzimaš svoje lijekove
Sjećaš se prošlog puta kad si odlučila prestati. Sjećaš se kako su se djeca prestrašila. Približio joj se, prijeteći joj zadirući u osobni prostor. Sjećaš se kako si vikala na mene pred susjedima. Kako si morala biti hospitalizirana. Svaka riječ bila je psihološki ubod, osmišljen da slomi bilo kakav otpor koji je mogla imati. Petra je počela jače drhtati, ali ovaj put od čistog straha. To se nikada nije dogodilo, prošaputala je, više sebi nego njemu. Naravno da je, replicirao je Marko s apsolutnim uvjerenjem. Doktor Kovač ima sve zapise. Vesna se ponovno pojavila u sobi kao da je telepatski pozvana, noseći čašu toplog mlijeka. Petra, draga, uzmi svoje lijekove s mlijekom, bit će lakše za želudac, rekla je otrovnom slatkosti. Znaš kako ti bude kad se ne brineš o sebi kako treba. Punica se postavila s druge strane Petre, stvarajući ljudsku barijeru koja me je izolirala od vlastite kćeri. Bilo je to kao da gledam orkestrirano pogubljenje, gdje je svaki član obitelji imao specifičnu ulogu u Petrinom podčinjavanju. Ne brini, Ana, nastavila je Vesna, gledajući me s lažnom simpatijom. Znamo kako se brinuti o njoj. Prošle smo to mnogo puta. Prirodnost s kojom je govorila o prethodnim epizodama dala mi je do znanja da to nije izolirani događaj, već davno uspostavljeni obrazac. Moja kiči je bila sustavno slomljena, a svi tamo su bili suučesnici ili pasivni promatrači njezinog uništenja. Petra, rekla sam, glasom koji je dobio snagu za koju nisam znala da je posjedujem. Pogledaj me. Ti si odrasla, inteligentna, sposobna žena. Nitko te ne može prisiliti da uzimaš lijekove koje ne želiš uzeti. Marko se podrugljivo nasmijao. Ana, ti ne razumiješ situaciju. Petra ima povijest nestabilnosti koju ti radije ignoriraš. Nekoliko puta se pokušala ozlijediti. Imala je ispade agresivnosti. Zanemarivala je djecu. Svaka optužba bila je šokantnija od prethodne, ali mogla sam vidjeti da su to bile razrađene laži kako bi se opravdala kontrola. To nije istina, prošaputala je Petra, ali njezin glas je bio toliko slab da sam je jedva čula. Naravno da je, inzistirao je Marko, vadeći omotnicu iz džepa. Imam medicinske nalaze, fotografije ozljeda koje je sama sebi nanijela, audio snimke njezinih kriza. Mahao je papirima kao nepobitnim dokazima. Sve dokumentirano, sve legalno. Obvezan sam osigurati da se liječi. Omotnica u njegovim rukama izgledala je kao oružje upereno u srce moje kćeri. Petra je gledala te dokumente kao da su instrumenti mučenja i počela sam shvaćati dimenziju užasa u kojem je živjela. Marko je metodički izgradio narativ ludila oko nje, stvarajući lažne dokaze, manipulirajući profesionalcima, izolirajući je od bilo koga tekao bi mogao proturječiti njegovoj verziji. Lažeš, rekla sam, ustajući sa stolca. Moja kačeji nije luda, ti si taj koji je pokušava izludjeti. Optužba je izašla iz mene kao urlik potisnut mjesecima. Ana, uzviknula je Vesna, pretvarajući se da je zgrožena. Kako možeš reći takvo nešto o mom sinu? On se žrtvuje svaki dan da bi se brinuo o ženi koja... Koja što? Prekinula sam je, moja strpljivost je konačno nestala. Koja je bila previše neovisna. Koja je imala vlastiti novac. Koja je sama donosila odluke. Marko je također ustao. Njegova zastrašujuća visina bacala je sjenu na Petru. Pazi na svoje riječi, Ana. Izričeš vrlo ozbiljne optužbe protiv mene. Atmosfera u sobi postala je nabijena. Ostali članovi obitelji počeli su se jasno pozicionirati na Markovu stranu, mrmljajući među sobom o tome kako sam ja destabilizirala Petru svojim interferencijama. Gledajte, rekao je Stjepan, gestikulirajući čašom. Sada razumijem odakle Petra dobiva te lude ideje o neovisnosti. Majka nikada nije znala poštovati muški autoritet. Ostale žene su se složile, stvarajući zbor neodobravanja usmjeren prema meni. Petra je ostala sjediti između nas, gledajući kako obitelj njezinog muža napada njezinu majku, znajući da će bilo kakva obrana koju bi iznijela kasnije biti iskorištena protiv nje.
Ja samo želim zaštititi svoju kćer, rekla sam, pokušavajući ostati mirna. Od čega? Upitao je Marko s otrovnom ironijom. Od muža koji je voli, koji se brine o njoj, koji plaća njezine medicinske račune. Napravio je proračunatu pauzu. Ili ti više voliš da ona ponovno ima krize, da zanemaruje djecu, da se ozljeđuje. Svaka riječ bila je laž zamotana u iskrivljenu istinu i shvatila sam da se borim protiv godina sustavne manipulacije. Tada je moja kći učinila nešto što nitko nije očekivao. Ustala je, uzela bočicu lijekova iz Markovih ruku i bacila je na pod svom snagom koju je mogla skupiti. Zvuk stakla koje se razbilo o keramički pod odjeknuo je kućom kao krik oslobođenja. Dosta, povikala je. Njezin glas je konačno pronašao snagu koju je tako dugo gubila. Dosta laži, dosta lijekova, dosta da me tretirate kao da sam luda. Suze su joj tekle niz lice, ali po prvi put te večeri to su bile suze bijesa, a ne očaja. Marko je na nekoliko sekundi ostao zapanjen, očito ne očekujući takvu reakciju. Rođaci su se šokirano pogledali, kao da su svjedočili nečemu neviđenom i uznemirujućem. Petra, počeo je Marko, ali ga je prekinula naglim pokretom ruke. Ne, ti više nećeš govoriti umjesto mene, više nećeš odlučivati što osjećam ili što mi treba. Njezin glas je dobivao na volumenu i odlučnosti sa svakom riječju. Želiš znati istinu, mama? Petra se okrenula prema meni, potpuno ignorirajući Markove bijesne poglede. On me prisiljava da uzimam sedative svaki dan. Kaže da je to za moju anksioznost, ali ja znam da je to da me drži pokornom, poslušnom, bez energije da preispitujem njegove odluke. Njezino priznanje palo je na sobu kao bomba. Prodao je djedovu i bakinu kuću bez mog stvarnog pristanka. Bila sam pod utjecajem lijekova kad sam potpisivala papire. Jedva sam mogla razmišljati. Vesna je pokušala intervenirati. Petra, opet deliriraš, zato ti treba liječenje. Ali moja kći joj nije dopustila da završi. Ne deliriram. Vi ste me natjerali da vjerujem da sam luda. Doktor Kovač čak ni nije pravi psihijatar. On je Markov prijatelj s fakulteta. Otkriće me je šokiralo. Cijelo medicinsko liječenje bila je razrađena farsa kako bi se opravdala kemijska kontrola nad mojom kćeri. Snimao je naše razgovore bez mog znanja, nastavila je Petra. Riječi su joj izlazile u bujici kao da je brana pukla. Uređivao je audio snimke kako bi izgledalo da sam nestabilna. Stvarao je situacije u kojima bih emocionalno reagirala, a onda je to koristio kao dokaz da sam neuravnotežena. Marko joj je pokušao prići, ali Petra se povukla do zida. Ona epizoda na tržnici? Namjerno je sakrio moj novčanik. Osramotio me pred svima, a kad sam plakala od frustracije, sve je snimio da bi to iskoristio kao dokaz. Svako otkriće bilo je šokantnije od prethodnog. Sama djeca, naučio ih je da sumnjaju u mene, da me vide kao krhku, problematičnu. Rekao je da je mama bolesna, da trebaju zaštititi tatu od mene. Bol u njezinom glasu dok je govorila o djeci bila je razarajuća. Marko je ostao nepomičan, ali mogla sam vidjeti kako mu brzo radi, računajući kako preokrenuti tu situaciju koja mu je izmicala kontroli. Petra, imaš psihotični ispad, rekao je Marko sa zastrašujućom smirenošću, vadeći mobitel iz džepa. Moram nazvati doktora Kovača za hitnu hospitalizaciju. Bio je to njegov posljednji potez. Pretvoriti trenutak lucidnosti moje kćeri u dokaz njezine ludosti. Svi ovdje su svjedoci tvog promijenjenog mentalnog stanja. Rođaci su počeli kimati, kao da su pijuni na šahovskoj ploči kojom on manipulira. Ona je agresivna, paranoična, iznosi besmislene optužbe. Ali Petra je zakoračila naprijed, pronašavši hrabrost koju nisam vidjela godinama. Zovite koga hoćete, rekla je brišući suze. Neću više uzimati te lijekove. Neću se više pretvarati da sam bolesna da bih zadovoljila vaš ego. Pogledala me je izravno. Mama, oprosti mi što sam te odgurnula. Natjerao me je da vjerujem da si loša za mene, da je naš odnos toksičan.
U tom trenutku osjećala sam se kao da sam vratila svoju kćer nakon što je dugo bila izgubljena. Marko je nazvao broj na mobitelu, ali prije nego što je mogao progovoriti, izvadila sam svoj telefon i počela snimati. Nastavi, Marko, rekla sam dovoljno glasno da svi čuju. Zovi svog lažnog liječnika, nastavi prijetiti da ćeš mi kćer internirati protiv njezine volje. Sigurna sam da će policija biti vrlo zainteresirana za ovu priču. Oklijevao je, shvaćajući da se situacija potpuno preokrenula. Petra ima ispadana. Tebe manipulira osoba u psihotičnoj krizi. Ali njegov glas je izgubio prijašnje uvjerenje. Jedina osoba u krizi ovdje si ti, odgovorila sam, držeći telefon uperen u njega. Čovjek koji mora drogirati vlastitu ženu da bi je držao pokornom. Vesna je ponovno pokušala intervenirati. Ugasi to. Nemaš pravo snimati u našoj kući. Ali ja sam već odlučila da se neću povući ni milimetra. Imam svako pravo zaštititi svoju kćer od vas. Rat je objavljen i ovaj put neću dopustiti Petri da se suoči sama. Sučeljavanje je eksplodiralo kada mi je Marko pokušao istrgnuti telefon iz ruku. Ugasi tu glupost odmah. Viknuo je. Njegova se smirenost konačno potpuno raspala. Petra je stala između nas, nešto što nije učinila godinama. I po prvi put sam vidjela svoju kćer kako brani nekoga umjesto da bude branjena. Ne diraj moju majku, rekla je, gurajući Marka. Snaga u njezinu glasu iznenadila me jednako kao i njega. Članovi obitelji potrčali su u dnevnu sobu privučeni bukom, zatekavši scenu koju nisu znali protumačiti. Marko izvan kontrole. Ja snimam sve, a Petra konačno pokazuje znakove borbe. Vidite što se događa kada se ova žena pojavi. Viknula je Vesna, pokazujući na mene kao da sam ja korijen svih zala. Petra je bila dobro dok ona nije došla i napunila joj glavu idejama. Ali ideje koje je spominjala bile su jednostavno podsjetnik da moja kići ima prava, vlastiti glas i moć da bira svoju sudbinu. Očajnička reakcija svih njih samo je potvrdila da sam pogodila u srž. Pozovite policiju, rekla sam mirno, spremajući telefon nakon što sam poslala video e-poštom samoj sebi. Sigurna sam da će željeti istražiti tog doktora Kovača, koji propisuje kontrolirane lijekove bez odgovarajuće procjene. Marko je vidno problijedio. A zanimat će ih i prisilna prodaja Petrine imovine, psihološka manipulacija, zatvaranje u kućni pritvor. Svaka optužba koju sam iznijela bila je kao precizan ubod. Deliriraš. Viknuo je, ali više nije mogao prikriti očaj u svom glasu. Petra ima dokumentirane mentalne poremećaje. Dokumentirane od koga? Pitala sam. Od tvog prijatelja koji se pretvara da je liječnik. Od tebe koji uređuješ snimljene razgovore bez pristanka. Petra mi se približila i po prvi put te večeri osjećala se dovoljno sigurno da stane uz mene. Mama je u pravu, rekla je pronašavši svoj glas. Natjerali ste me da vjerujem da sam luda, ali nikada nisam bila. Samo sam polako bila trovana. Markovi rođaci počeli su se diskretno povlačiti, shvaćajući da se zabava pretvorila u nešto mnogo ozbiljnije i potencijalno kriminalno. Nitko nije želio biti prisutan kada vlasti dođu istražiti optužbe. Ovo je smiješno, promrmljao je jedan od ujaka, uzimajući kaput. Obiteljske probleme treba rješavati unutar obitelji. Ali njegove riječi zvučale su prazno čak i njemu. Vesna je pokušala posljednji potez. Petra, misli na djecu. Želiš li da vide roditelje kako se svađaju na Božić? Bila je to konačna manipulacija, koristeći majčinsku ljubav kao oružje. Ali Petra, sada s mentalnom jasnoćom, koju mjesecima nije pokazivala, odgovorila je: želim da moja djeca vide da njihova majka ima dostojanstvo, da žena ne mora prihvatiti da je tretiraju kao vlasništvo. Ivan i Marija su se pojavili na vratima sobe, zbunjeni svom tom galamom. Petra je kleknula do njih i po prvi put te večeri progovorila kao samouvjerena majka. Mama i baka će razgovarati s vama sutra, dobro? Marko je posljednji put očajnički pokušao povratiti kontrolu. Petra,
Činiš strašnu pogrešku. Bez mene nemaš ništa, bez kuće, bez novca, bez sposobnosti da se sama brineš o djeci. Ali njegove prijetnje više nisu imale istu moć. Imam nešto što mi nikada nisi mogao oduzeti, odgovorila je, gledajući ga izravno u oči po prvi put te večeri. Imam svoju majku. Jednostavnost te izjave nosila je golemu težinu. Bilo je to kao da je, ponovnim povezivanjem sa mnom, Petra ponovno pronašla izgubljeni dio sebe. I imam svoju snagu, koju ste godinama pokušavali natjerati da zaboravim da postoji. Marko se povukao nekoliko koraka, shvaćajući da je izgubio psihološku kontrolu koju je imao nad njom. Vesna je držala sinovu ruku, žurno mu šapućući nešto u uho, vjerojatno ga savjetujući da se povuče prije nego što situacija postane nepovratna. Božićna zabava pretvorila se u tihu revoluciju. Kad je Petra uzela djecu za ruku i odvela ih u sobu, jasno dajući do znanja da je razgovor između odraslih završio, osjetila sam ogroman ponos kako raste u mojim grudima. Moja kći je preuzimala kontrolu nad situacijom, štiteći djecu od toksičnosti koja je dominirala tim domom. Idemo, mama, rekla je kad se vratila, već noseći mali kovčeg. Ne sada, Petra. Marko je eksplodirao, potpuno izgubivši kontrolu. Ne možeš mi odvesti djecu, imam zakonska prava. Ali Petra ga je pogledala s čvrstinom koju dugo nisam vidjela. Imaš prava na djecu čije si umove pokušao otrovati protiv vlastite majke? Imaš prava na ženu koju si držao drogiranom kako bi olakšao manipulaciju? Otišla je do kuhinjskog ormarića i uzela kutiju skrivenu iza lonaca. I ja sam spremila neke dokaze, Marko. Snimke tebe kako priznaješ laži, lažne recepte tvog prijatelja, dokumente koji dokazuju kako si mi ukrao novac. Izraz na njegovom licu otkrio je da je lovac postao lovina. Petrina transformacija bila je izvanredna za promatranje. Slomljenu i uplašenu ženu od prije nekoliko sati zamijenio je netko koga sam prepoznala, ista djevojka, koja se hrabro suočila s tinejdžerskom trudnoćom, koja je studirala sestrinstvo radeći noću, koja je Ivana odgajala gotovo sama u prvim godinama. Mislio si da me možeš potpuno uništiti, rekla je Marku, spremajući kutiju u kovčeg. Ali zaboravio si da sam kći Ane Marić, žene koja me je naučila da se nikada ne predajemo bez borbe. Čuti moje ime izgovoreno s ponosom nakon mjeseci odbijanja bilo je kao osjetiti izlazak sunca nakon duge zimske noći. Marko je pokušao posljednji potez. Petra, luda si ako misliš da mi možeš prkositi. Poznajem suce, odvjetnike, imam utjecaja u ovom gradu. Ali ona se samo nasmiješila, prvi iskreni osmijeh koji sam joj vidjela cijelu večer. A ja poznajem medicinske sestre, prave liječnike, socijalne radnike, koji su već dugo sumnjali u tebe. Podcijenio si koliko je ljudi primijetilo moju promjenu i bilo zabrinuto. Izašli smo u hladno zagrebačko predvečerje. Ja, Petra i djeca, noseći samo kovčeg i kutiju dokaza. Snijeg je prestao padati, ostavljajući ulice prekrivene bijelim pokrivačem, koji je odražavao svjetlost stupova kao razasuti dijamanti. Ivan i Marija hodali su između nas, još uvijek zbunjeni, ali prvi put nakon dugo vremena vjerujući majčinoj odluci. Kamo idemo, mama? Pitala je Marija, njezin mali glasić prekidajući tišinu predvečerja. Kući, draga moja, odgovorila je Petra, a u njezinu glasu bila je sigurnost koju godinama nisam čula. U bakinu kuću, gdje smo uvijek bili istinski voljeni. Dok smo hodali praznim ulicama, osjećala sam se kao da se ponovno rađamo zajedno. Grad je mirno spavao oko nas, nesvjestan drame koja se upravo odigrala, ali za nas 3 generacije žena, ta šetnja predstavljala je prvi korak prema slobodi. U mom malom, ali ugodnom stanu, naložile smo kamin i pripremile toplu čokoladu, dok su djeca zaspala na kauču u dnevnoj sobi. Petra i ja sjedile smo jedna pored druge, promatrajući kako plamen pleše, kao što smo to činile mnogo puta kad je bila mala. Hvala ti što nisi odustala od mene, mama, prošaputala je, naslonivši glavu na moje rame. Bilo je trenutaka kada sam čak i ja vjerovala da ludim. Držala sam je za ruku, osjećajući kako joj se još uvijek lagano trese
ne više od straha, već od olakšanja. Ti si najjača žena koju poznajem, rekla sam, ljubeći je u čelo. Samo si se trebala toga sjetiti. Šutjele smo nekoliko minuta, slušajući pucketanje drva i mirno disanje djece. Neće biti lako, promrmljala je. Pokušat će vratiti djecu. Iskoristit će sav svoj utjecaj protiv mene. Nasmiješila sam se, stišćući joj ruku. Onda je dobro da ne zna s kim se sada zakačio. Nas smo dvije. Dok je dan polako sviće nad Zagrebom, bojeći nebo ružičasto zlatnim nijansama, Petra je zaspala pored mene prvi put nakon mnogo godina. Promatrala sam njezino opušteno lice, slobodno od napetosti koje su je mučile, i osjetila mir koji nisam iskusila otkako je naša svađa počela. U sljedećih nekoliko sati morat ćemo se suočiti s odvjetnicima, vlastima, istragama. Marko neće lako odustati, a bitka za Petrininu slobodu i skrbništvo nad djecom bit će duga i teška. Ali u tom trenutku, sjedeći ispred kamina s unucima koji su mirno spavali pored nas, znala sam da smo dobile najvažniju bitku. Borbu za dušu moje kćeri. Ponovno je pronašla svoj glas, svoju snagu, svoje dostojanstvo. I ja sam povratila ne samo kćer, već i suborku. Božić te godine nam je donio najdragocjeniji dar. Priliku da zajedno počnemo ispočetka, jače nego prije.